gnjezdo si šokaca, zemlju ravna naših praotaca. Slavonka me majka porodila, slavonskim me mlikom nadojila, a slavonska ravnica me odranila, baka mi je rodine otkala. Još se sićam, baka je kazala, čuvaj rugo ovo bilo tkano, ne stidi se, nek je svima znano, bile niti što u tkanju stoje, neka uvijek rase tilo tvoje. Slavonijo, gnjezdo si šokaca, natopljena krvlju praotaca. Zemljoplodna, slavonska ravnice, u tebi su proplijale klice. Nikli širo, prostrane ravnice, mladi šokci i mlade šokice. Slavonska nas majka porodila, slavonska nas gruda hranila. Slavonijo, gnjezdo si šokaca, sveta grudo od postanka svita. Hvala Bogu, majci što je porodila, hvala baki što me otranila, hvala dado tebi, stari dido, hvala, tebi prostrana ravnico, ponosan sam što sam na tepnicom.
zahvaljen je Isus svima i dobro nam došli na 34. večer folklora i 24. tamboricu i mandolinu. Pjesme Gnijezdo Sišokaca, s kojom sam započela ovaj večerašnji program, napisao je Josip Vlakušić, poznati kao Joza Bebinski. I na timu se stihovima zahvaljujemo. Pozdravljamo sve gostujuće skupine i drage nam goste. Večera su s nama. Naravno, oni na kojima svijet ostaje, prvo naša dječja skupina Kuda Jednoslav Klarić Gači. Došli su nam sa korusima Kulturno-umjetničko društvo Preporod iz Dugog Sela, pa nam je došlo Kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokadija iz Korine. Iz naše župe nam je došla muška pjevačka skupina Bičani iz Bitskog Sela. I također Kulturno-umjetničko društvo Drežnik iz Drežnika. Svađamo se, je 25. puta ili je 24. puta da su došli Kulturno-umjetničko društvo Sedam Kaštela. Na samom početku prvo će nas pozdraviti predsjednik našeg Kulturno-umjetničkog društva, gospodin Antun Trabalko. I dobro nam došli, ja mislim da ćete uživati u večerašnjem programu, da će to biti jedan jako, jako dobar program. I zahvalio bih se ovim putem našim roditeljima, od djece koji su nam pripomogli. I evo, još jedan tu vas sve pozdravljam i idemo pjevati svi još. Gospođu Irenu Katalinić, predsjednicu naše turističke zajednice, danas pozdravi s nekoliko riječi i odgovori ovaj program. Dobro večer svima, poštovani posjetitelji, dragi gosti i drage Gačinke, Gačinci, sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime turističke zajednice i u svoje vlastito ime. Pozdravljam također ova brojna društva koja su ovdje nabrojana. Želim da se predstave u što boljem svjetlu, da nam prezentiraju svoje običaje, kulturu i tradiciju, što vjerujem da vrlo dobro znaju. Želim ovom prilikom čestitati Kudu Vjekoslav Klajić i Kudu Sedam Kaštela na ovako dugogodišnjem lijepom radu, lijepoj suradnji i lijepom prijateljstvu. Doista je ovoga rijetko za vidjeti. Doista im trebamo čestitati i nagraditi ih večeras velikim pjeskom. Također se želim zahvaliti Kudu Vjekoslav Klajić, malo ću produžiti, na sudjelovanju u svim aktivnostima turističke zajednice i općine Garčin, na svim našim sajmovima, na svim našim priredbama i na nadolazećem adventu u Garčinu. Evo, pogledajmo i veseli smo se zajedno sa njima i ponesimo kući lijepe uspomene. Hvala. Ivovića, koji se nikad ne želi eksponirati, no mi znamo da on prati nas i prati naš rad, a posebno prati rad naše djece. Valjda ću jednom skupiti hrabrosti pa izreći jedan večarac za žurnika. To večeras nije slučaj. Pjesmom Slavonijo, najljepša zemlja se ti, su vas pozdravili članovi našeg kulturno-umjetničkog društva, a sada ćemo vam otpjevati još jednu pjesmu. Thank you.
ali za nekog drugog imam hrabrost. Selski vika napao načelnika, cijelo selo jedva ga utamo. Lako se meni dečajiti kad njega večeras nema. Dakle, naš načelnik je večeras službeno odsutan, ali mi moramo nešto javno napraviti večeras u njegovom odsustvu. Šapnuo nam je netko da se naš načelnik sprema polako u mirovinu, te da mu je ovo zadnja godina kao načelniku. U 27 godina presjedanja općinom, a da ne govorim da je dugo godina bio javni član naše kulturno-umjetničkog društva, nikad nas nije odbio, nikad nam nije ustupio pomoći, a sva naša europska putovanja je pomagao, na neka je čak i išao. Zahvaljujemo mu se na podršci kroz sve ove godine, a kako je ovo zadnja večer folklora, da je Mato Grgić načelnik, mi mu uručujemo plaketu za doprinos u radu našeg KUD-a. Evo, u sljedećem tjednu ćemo se skupiti pa ćemo ga posjetiti u uredu da mu to uručimo. E, sad oni na kojima svijet postaje. Naša dječja skupina djeluje 4 godine. Ove su godine trebali na mini Kovačke jeseni. I zamislite šta je bilo. Kiša. Oni se nadaju da će jedne godine doći na Vinkovačke jeseni, a da nisu program pripremili bez veze, mi ćemo ga večeras vidjeti. Uživajte! Ma
što ste prepoznali ove naše taboraše koji su nas večeras pratili, mi im se od srca zahvaljujemo. Oni su inače taborašni sastav Bečara iz Slavonskog Broda, a ispred njih će naš tajčinac primiti zahvalnicu jedan mali poklončić. Pitao smije. Da. Šta kažete na našu djecu? Kulturno-umjetničko društvo. Zamolit ću vas za malo tišine. Svi sudionici su se dugo pripremali za ovo. Evo, hvala. Kulturno-umjetničko društvo Preporod iz drugog sela. Prvo, oni su vam došli autobusom i njih je došlo 50. Kažu da ih ima 300. Djeluju od 1907. godine. Nastupali su na pozornicama Austrije, Belgije, Bosne i Hercegovine, Francuske, Njemačke, Grčke, Mađarske, Italije, Makedonije, Norveške itd. itd. Primili su mnogo nagrada i priznanja, posebno su ponosni na povelju Zagrebačke županije koju su primili za 100. obljetnicu djelovanja te na povelju predsjednika Republike Hrvatske. Plešu 20 koreografija, a mi ćemo večeras vidjeti jednu od njih. Tri mladenkine hiže koju je postavio gospodin Stjepan Perko, glasbeno obradio Marko Firs, a izvodi veteranska skupina njihovog društva. Thank you.
ja su govorila. Poslije kad mi zatražemo kolo, pa ćete vidjeti kako se to. Treba samo da sad svi odu, da možemo dalje polako. Vidjet ćemo ih još jednom večeras. Oni se idu preko u školu presvući. Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji pretočeno je u kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokadija iz Koritne, čija bogata povijest seže još od 1930. godinu. Društvo njeguje pjesme, plesove i običaje svoga sela Koritne i djeluje nekoliko sekcija. Na brojnim postovanjima društvo je privuklo pozornost po svom lijepom rubu. Njihov voditelj je Josip Neralić, a večeras ćemo uživati u pjesmama i folima njihovog sela Koritne. Listaj se, dobro, dobro, listaj se, dobro, dobro, zelena, listaj se, dobro, dobro,
Sad smo se raspravljali koliko već dugo postoje. Kažu oni 30 godina. 2021. sam rekla 30 godina. 2018. sam rekla 30 godina. Zaključak je da oni nestare. Njihova pjesma je proletila kroz nekoliko nosača zvuka, a ove godine imaju i nešto novo, jel? Aha, ne smijemo o tom pričati, dobro, neću. Pjevat će nam Kosac, Slavonsko jutro i Šljivovica. Thank you.
Bolje poznam koji sam ja. Da. Kulturno-umjetničko društvo Dežnik osnovano je 1999. godine, ima 50 aktivnih i 20 podupirućih članova, a 611 imaju 25 rođendana. Kažu da će biti veliki turnir. Posebno su ponosni na tradicijske manifestacije, a u suradnji sa HRT-om snimljena su dva dokumentarna filma o običajima sela Drežnik. Pjesme i plesove sela Drežnik u koreografiji Nikole Kramara izvodi kulturno-umjetničko društvo Drežnik. Lane moje dole, dole.
Hvala našim gostima iz Rečnika, a ovu večer folklora zatvorit će kulturno-umjetničko društvo Pepero. Kažu, došlo je 50, pa mogu dva put plesat. Izvešće nam pjesme i plesove iz Like u koreografiji i glazbenoj obradi Mladena Januša. Thank you.
Ne, glaže nema, pa ću ja uzeti svoju vrećica, sve što se meni sviđa i ponijeću svoju kući. E, znači vidjeli smo da smo svako društvo uručili nešto na poklon, ove godine smo se uručili za domaće paprenjake, pa smo svim udovima poklonili malo više nego što im treba da svatko proba domaći paprenjak. Da, mi smo došli do kraja. Zahvaljujemo se svima. Vama koji ste došli, jer dok je publike, bit će i folklora. Nama koji smo tu se isto zahvaljujemo, posebno se meni zahvaljujemo, hvala. Kao šalim naškoj, zahvaljujemo se majkama i očevima naše djece, koji su u ova tri dana puno pomagali, pripremali, radili, trenutno su iza u kuhinji i pripremaju večer. Zahvaljujemo se našem predsjedniku Antonu Trabalku koji u sve godine nastavi. Zahvaljujemo se također i njegovu supruzi Blaženki Trabalko. Mi jako lijepo pozivamo na ovakvim manifestacijama jer je punja predsjednik, pa se Blaža ne vidi, ali zapravo ona da bolje uče. Zahvaljujemo se naravno i našoj uvjeteljici gospođe Vladrati Petri. Za njih imamo mali znak pažnje, ali oni ne vole dolaziti na minu, pa ćemo to u tajnosti odraditi, možda. Evo. Sad, ono što svi čekate, je tako da se ustanete i protegnete, pa će nas tamburački sastav ovu grobe odvesti u tu tamburačku noć. Hvala.